Poštovani gledatelji, 18. sati, pratite središnje vijesti za Iran televizije. Evo što izdvajamo. Strava na trgu Svetog Marka, muškarac se polio benzinom i zapalio. Tomašević tvrdi da nije istina da CIA s Petra Pripuza s gradom Zagrebom postoje bolje od kako je on gradonačelnik. FER i FSB predstavili novi studij biomedicinskog inženjerstva. Strava na trgu Svetog Marka. Jutro se oko 9 sati i 30 minuta u blizini zgrade vlade muškarac se polio benzinom i zapalio. Iako su okupljeni kao i saborska liječnica Gordana Štajminger, a onda i vatrogasci te hitna pomoć brzo reagirali, pa je vatra brzo ugašena, a nesretnom muškarcu pružena sva moguća pomoć, on je u teškom stanju prevezen u kliniku za traumatologiju. Tamo je utvrđeno da na većini tijela ima opekotine 4. stupnja, a prema posljednjim informacijama liječnici se i dalje bore za njegov život. Policija u 9:37 ujutro dobila dojavu da se izvan ograde na južnoj strani trga Svetog Marka muška osoba polila benzinom i zapalila. Policijski službenik koji obavlja poslove osiguranja je odmah aparatom za gašenje požara krenuo gasiti i ubrzo ugasio plamen, navode i Zagrebačke policijske uprave. Ozlijeđeni muškarac ubrzo je prevezen u kliniku za traumatologiju u Zagrebu, a prema informacijama liječnika teško je ozlijeđen i životno ugrožen. Unatoč promptno izvedenoj reakciji hitne medicinske pomoći i unatoč maksimalno poduzetim mjerama intenzivnog liječenja medicinskog tima u klinici za traumatologiju, pacijent je zbog opsega i težine ozljeda, zbog prirode i opsega ozljeda, trenutačno u životnoj opasnosti. Trenutačno je životno ugrožen. Pratimo njegov razvoj situacije, smješten je u jedinici intenzivnog liječenja opeklinskog odjela. Za sad pa možemo toliko reći. Prognoze su loše, ali dajmo šansu čovjeku da preživi. Poduzet ćemo sve što je moguće danas u medicini, u intenzivnom liječenju, da spasimo čovjeka. Liječnici navode kako mu je opečeno gotovo cijelo tijelo, te da takav slučaj godinama nisu imali. Ovako nešto na ovaj način, ja smo imali jako teške opekline, kao što znate, nažalost to se događa i u pomoći ljudima, kod vatrogasaca se znalo događati i ostalo, ali ovo je nešto vrlo, vrlo ozbiljno. Oglasio se i glasnogovornik vlade Hrvatske Marko Milić, koji je istaknuo da su svi u vladi potreseni vješću, te naveo kako su policija i sve nadležne službe hitno reagirale kako bi se unesrećeno što brže pružila pomoć. Očevid je u tijeku, a njime rukovodi zamjenik županijskog državnog odvjetnika. Više informacija o motivima bit će poznato nakon istrage. U srijedu 5. lipnja poduzetnik Petar Pripuz, prvo ime CIOS grupacije, pisao je gradonačelniku Tomaševiću tvrdeći kako je gradska vlast Tomislava Tomaševića u samo 3 godine vladavine Zagrebom s CIOS grupacijom potpisala financijski vrijednije ugovore nego bivša vlast pokojnog Milana Bandića u svih 20 godina vladavine. Na taj se potez Pripuz odlučio nakon što je Tomašević nedavno izjavio kako su prihodi CIOS-a od grada Zagreba i društava kojima je grad Zagreb vlasnik dvostruko smanjeni otkako je on na čelu grada. Od te srijede pa do danas Tomašević je uspješno izbjegavao novinarska pitanja na tu temu, no ne i danas. Pitali smo ga za komentar, evo što je sve rekao. Niste, ja mislim, ako ste ne varam komentirali prošli tjedan, vam se obratio Petar Pripuz i tvrdi da zapravo u 3 godine vašeg mandata je CIOS prihodio više nego 20 godina Milana Bandića, točnije sve zajedno oko 16 milijuna eura, s tim da je za vašeg mandata potpisano 70 milijuna eura ugovora, za mandata bivšeg gradonačelnika 60 milijuna eura. Evo, zanima me kako to komentirate, iako cijelo vrijeme ističete da manje poslujete sa CIOS-om nego ovako. Pa kao prvo, već iz tona njegovog priopćenja se vidi koliko je on zadovoljan sa suradnjom sa gradom Zagrebom. A koliko je bio zadovoljan sa suradnjom sa bivšim gradonačelnikom, to znam. S druge strane, što se tiče ovih brojki, detaljno ćemo prezentirati to u gradskoj skupštini jer su već i zastupnici tražili sve fakture i sve račune, pa ćete onda vidjeti primjerice da je ono što sam i govorio, znači recimo 2020. godine prihodi koje je ostvarivala cijela CIOS grupa, znači sve tvrtke povezane sa CIOS-om, su znatno pali im prihodi u 2022. Znači u godin dana prije izbora, 2020. u odnosu na 2022. su znatno pali, čini mi se da su se prepolovili. Tako da ono što sam rekao i dalje stojim pri tome. Znači
znači gospodin Pripuz laže ili su ono krivi? Sve ću podatke prezentirati gradskoj skupštini do svake fakture, svake tvrtke koja je povezana sa CIOS grupom. Pa će se onda vidjeti. Možeš dalje? Znači, to nije istina, kako da to... Rekao sam već, ono što sam rekao, apsolutno stojim pri tom. Znači, godina dana prije nego što sam došao na vlast, 2020. u odnosu na godinu dana nakon, to je 2022. Znatno su se smanjili prihodi CIOS grupe, čini mi se, za pola. I vidjet ćemo točno po svakoj fakturi, ako hoćete, i svakoj tvrtki. A kud vam dani podaci? Odgovorio sam već. Može dalje? Poslovanje s CIOS-om Petra Pripuza u svjetlu spomenutog pisma koje je prvi čovjek te tvrtke nedavno uputio gradonačelniku Tomaševiću. Problemi u kojima se našla plinara Zagreb Opskrba, ostanak bez 300 milijuna eura za obnovu vodovodne mreže, problemi s otpadom, neke su od tema kojih ćemo se dotaknuti s našom današnjom gošćom, nezavisnom zastupnicom u Gradskoj skupštini, Dinom Vasić. Gospođo Vasić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Morat ćemo se prvo osvrnuti na ovu situaciju s ovim pismom. Dakle, Petar Pripuz tvrdi kako bolje posluje s gradom ove 3 godine Tomislava Tomaševića nego 20 godina Milana Bandića. Onda Tomašević to opovrgava. Kome vi više vjerujete? Ovo je maestralno, ovo pismo. Zapravo prikazuje svu jad i bijedu trenutno gradske vlasti. Ono što je meni frapantno da se Tomašević još uvijek usudi lagati s obzirom da podaci koji su javno dostupni govore upravo u prilog gospodinu Pripuzu. Ponekad imam osjećaj da je ime Petra Pripuza onako Joker zovi. Kada ideš u kampanju, dok si na vlasti i kada se priprema nova kampanja. Dakle, prije kampanje neću s njim uopće raditi, prekinut ćemo sve ugovore. Tijekom vlasti šutiš i radi još i više nego ikada, što je nevjerojatno. I na kraju, evo sada, nećemo, nije to istina, dakle neću raditi više sa Pripuzom. Ajde da vidimo sada. Spomenuli ste to sam baš htjela pitati. Dakle, u kampanji je Tomašević dosta toga govorio, recimo, protiv Pripuza, da neće s njim raditi. Sada s njim radi, svašta je govorio o pročelnici za financije, Juroš Pečnik i dalje pročelnica. Kako na to gledate? Pa govorio je da će zatvoriti Kuševicu u prve godine mandata, ako se ja ne varam, pa još uvijek je Kušević nije zatvoren. Da, govorio je Juroš Pečnik isto tako, da je to žena koja je radila Bandiću fiktivne proračune. Ona je još uvijek nakon 3 godine vladavine njegova pročelnica, Tomaševićeva pročelnica. Pa je pitanje je li tada radila fiktivne proračune ili radi sada fiktivne proračune. Ili jednostavno nitko se ne želi javiti da radi za Tomaševića. Ali nije ona jedina, imamo još par pročelnika koji još uvijek nisu izabrani, odnosno vršitelji su dužnosti. A ovo sa Pripuzom, to ja mislim da je tek priča koju ćemo čitati i gledati u medijima. Spomenuli ste Jakuševec, dakle obećanje da će se zatvoriti u prvoj godini mandata. Prošle su 3 godine, Jakuševec nije zatvoren. Bilo je dosta prosvjeda tamo u rasadniku Čret. Ljudi su se bunili zbog odlaganja biootpada. Kako vi gledate na cijelu situaciju s otpadom? Tomašević je nekako na tome i dobio izbore. 3 godine kasnije grad nije baš ni čišći ni uredni. Gledajte, pa sjećate se one nesreća koja se dogodila na Jakuševcu. Pa od tada nisu pomaknuta niti ona zatrpana vozila, nije popravljena ograda. Od tada. To je bilo u prosincu. To je bilo u prosincu. Dakle, evo sada je prošlo pa malo više, je li je 6 mjeseci skoro od te nesreće. Nitko se oglasio nije. Dakle, ja imam osjećaj svaki puta kad dođe takav nekakav problem, iskoči, da Tomašević jednostavno zašuti, kao evo, pokriču se po ušima, neće me nitko pitati sljedećih mjesec dana pa će se zaboraviti. Čret je u ovom trenutku obustavljen. Zahvaljujem svim građanima koji su, evo, pogotovo timu koji je tamo to pokrenuo i koji je uspio natjerati gradonačelnika da posluje po zakonu. Ali vidite koliko je to tužno. Dakle, umjesto da imamo participativno odlučivanje u gradskim četvrtima i mjesnim odborima, mi imamo paraorganizacije koje, nažalost, moraju ispravljati greške gradske vlasti. Smeće još uvijek nije sanirano, ono što je isto još jedna ogromna laž Tomaševića. Meni je nevjerojatno da netko na takvoj poziciji se usudi tako lagati. Sada ova tužba na Visokom upravnom sudu od udruga koje su pokrenule protiv Tomaševića, odnosno odlaganja od smeća u Zagrebu, odnosno otpada. Gradska uprava s Tomaševićem na čelu je tvrdila da je provedeno čipiranje svih vrećica spremnika za odlaganje otpada. Ali to nije istina.
Dakle, to je nevjerojatno da mi imamo saniran sustav, kao što imaju i ostali gradovi u Hrvatskoj saniran sustav. Mi tada ne bismo imali problema, ali mi imamo jedan cijeli tim, taj nesposoban tim, bez jednog dana radnog staža u realnom sektoru, koji adekvatne odluke ne zna donijeti. Ja ne znam kako građani to konačno ne vide i kako to nitko ne kažnjava. Ali kao gradonačelnik, kada ga pitamo za te neke stvari, evo, i za to čipiranje kanti, kao da u svemu tome ne vidi neki preveliki problem. Pa on ne vidi nikakav problem. Mislim, to je ono što je interesantno. Njemu je sve to fajn, ali znate zašto? Zato što se izbori bliže, zato što smo sada imali za redom dva seta izbora, imat ćemo i treće krajem godine. Dakle, jedino na čemu Tomašević radi uspješno, na kupnji birača, dakle svojih glasača, i na promociji i marketingu sebe, svoje stranke i kampanje. Nama se ništa veliko ne događa u gradu. Govori se o tome da je sada ova renesansna godina. Ma di si bio 3 godine? Gdje si bio 3 godine? Šta si radio? Nitko ništa ne zna, kao veliki kapitalni projekti. Pa gdje su do sada? Onda će reći, pa trebalo je prikupiti sredstva za to. Pa nije Grad Zagreb banka. Zašto mi imamo poluraspadnute ceste? Zašto mi nemamo riješeno pitanje ove komunalne probleme? Zašto gotovo svaki veliki projekt na koji se gradska uprava javi padne za EU financiranje? Veliki projekti. Kaže, dobili smo, imamo više prihvaćenih projekata, EU projekata nego ikada. Je, ali one male, po par tisuća eura. Propao bazen Špansko, ništa, pojeo vuk magare. Propala obnova vodovoda, 300 milijuna eura, ništa. Dakle, mi smo praktički iz EU sredstava uspjeli izgubiti preko 320 milijuna eura. Tako nešto, oko 320-340 milijuna eura samo u jednoj godini. Zbog čega? Zbog nesposobnosti gradske uprave. I to nitko o tome zaista ne priča, što je meni apsolutno nevjerojatno. Gradonačelnik je rekao da će biti financiran ipak ovaj projekt obnove vodovoda. Onda je premijer Plenković rekao da će pomoći. Pa opet će mu vlada uskočiti, jer njega stalno vlada spašava. Ja isto ne razumijem tu vladu, kako se konačno ne okrenu sebi. Pa u gradskoj skupštini Tomašević i njegov tim cijelo vrijeme lupaju po vladi. Ali svaki puta kada neki problem nastane, vidite kako Tomašević bježi pognute glave iz gradske skupštine i trči u Banske dvore. Zašto? Zato što treba nešto isfinancirati ili riješiti. Dakle, da mu nema vlade koja mu toliko benevolentna prema njemu, ja ne znam kako bismo mi mogli sanirati nekakve velike stvari u Zagrebu. Ista stvar je bila i sa obnovom. Dakle, apsolutno sve čega se oni dotaknu u ovom gradu, s obzirom na potpuno nepoznavanje procesa, na neiskustvo. Dakle, to sve propada. No što ja moram zaista priznati, pogledala sam podatke, znam kako otprilike grad stoji, nemamo točne podatke jer nisu transparentni, nisu objavili riznicu. Dakle, ja vam moram reći da nažalost i ne plašim gledatelje, ali činjenica je da nakon mandata možemo u Zagrebu, ovo ostaje spaljena zemlja. Tko god dođe na poziciju gradonačelnika nakon ovog mandata sljedećeg godine u 5. mjesecu, imat će jako, jako izazovan posao. Moramo se dotaknuti gradske plinare Zagreb opskrbe, koja je ostala bez posla u Zagrebu nakon stoljeća i pol. Kako na to gledate? Bilo je to onako dosta iznenađujuće da je tvrtka Međimurje plin dobila posao opskrbe plinom u metropoli? Pa gledajte, je li iznenađujuće? Po meni ne. Prvo, to je legitiman je bio natječaj. Dakle, oni su se javili, HERA je u prvom trenutku to poništila jer kao previše ipak tržišta su dobili. U drugom naletu i dalje je Zagrebačka plinara bila daleko skuplja nego što je to bio prvi sljedeći ponuditelj. Što govori o tome tko je određivo cijene. Činjenica je da se cijene određuju unutar plinare zajedno sa upravom. Dakle, kriva je uprava plinare, kriv je nadzorni odbor plinare, nadzorni odbor i uprava holdinga i naravno, dakle, skupština holdinga, što je za gradonačelnik i njegovi zamjenici. Oni su određivali cijene, dakle njemu Tomaševiću u gradskoj plinari i opskrbi još uvijek sjedi čovjek kojemu je i onaj natječaj za koji on govori da mu je namjestila bivša vlast, taj čovjek njemu još uvijek sjedi i određuje cijene. Nažalost, ovo je dosta velik udarac za grad zato što se radi o ogromnom prihodu u gradski proračun. Ja ne znam kako oni misle sada financirati sve silne projekte ukoliko ne dođe do onog najcrnjeg scenarija. A to bi značilo
Dakle, da ljude zapravo preraspodijelite na druge poslove u holdingu. Činjenica je da se grad još uvijek može natjecati tržišno, ali pitanje će biti kako će to izvesti. Navodno se Međimurje plin već počelo, navodno se počelo već pripremati za razdvajanje svog poslovanja. S druge strane, ja nisam čula da je Plinara počela slati zamolbe građanima grada Zagreba da ostanu, odnosno da potpišu ugovor s njima, a ne sa Međimurje plinom kao javnim opskrbiteljem. Da, zadnje što smo čuli je da je mnogo građana za to je zainteresirano, ali da je Plinara napravila neki konkretan korak, još nismo čuli. Ništa, evo, svemu se priča nešto o medijima, ali zaista ne vidimo na djelu. Ovo je jedan ogroman promašaj, dakle ovo je bio promašaj mandata i ovo je zaslužilo ozbiljnu kaznu. Ali opet o tome se jako malo priča. Pri kraju smo, hoće li biti kažnjeni, ne, vidjet ćemo za godinu dana. Mnogo se u zadnje vrijeme govori o kapitalnim projektima. Javni gradski prijevoz besplatan je za osobe starije od 65 godina, žičara za sve Zagrepčane. Vidite li vi već tu početak predizborne kampanje? Naravno, predizborna kampanja je krenula i samim time što vi vidite da i u medijima nigdje ove afere ne izlaze. Dakle, to kampanja je u zaista jeku. I ti populistički potezi, ja ponekad imam osjećaj kao da Tomislav Tomašević, nakon što je shvatio da svojim pristupom neće uspjeti dobiti sljedeći mandat, da se okreće pristupu koji je imao pokojni Milan Bandić. Nažalost, Tomislav Tomašević je jako daleko od Milana Bandića. Pratit ćemo i dalje situaciju. Bit će zanimljivo. Vama hvala puno na gostovanju. Hvala vama. Nakon 20 godina čekanja, pa onda još malo odgađanja rokova, dočekali smo završenu prvu od ukupno tri faze produženja Branimirove ulice. Gradonačelnik Tomašević pojasnio i zašto se u ovoj fazi nije gradio vodovod, za što ga Ivica Lovrić optužio da je šokantan propust. U promet je puštena produžena Branimirova ulica na dijelu od Zagrebačke do Brestovečke ceste. Ova, kao što možete vidjeti, prometnica ima dva odvojena kolnika sa po dvije prometne trake i s posebnim trakama za lijevo i desno skretanje, te s obostranim pješačkim i biciklističkim stazama i pojasima je zelenila. Cijela širina koridora nove prometnice varira od 25 do 35 metara. Ova prva dionica duga je 1177 metara, a nekoliko puta produžavao se rok za njezin završetak. Za to se navode idući razlozi. Jedan razlog je izmjena projektnog rješenja koje je bio potrebno za spoj novo izgrađenog kanala oborinske odvodnje na postojeći kolektor, zatim izvođenje radova na potpornom zidu, zatim kompletna nova semaforska instalacija i izmicanje stupa javne rasvjete u koridoru dalekovoda na križanju Zagrebačke i Branimirove, to je ovdje. Zatim preslaganje postojećih elektroinstalacija u raskrižju Branimirove i Zagrebačke, a isto tako i nešto su bili nepovoljni vremenski uvjeti. A radovi bi, ističe Tomašević, još kasnili da se u ovoj fazi gradio vodovod, za što ga jučer oporbeni skupštinski zastupnik Ivica Lovrić optužio da je šokantan propust. Za prvog čovjeka grada propusta nema. S obzirom da postoji alternativa, a to je novi magistralni cjevovod koji će se aktivirati na drugoj i trećoj fazi, ponavljam, da bi stabilizirao sustav, a ne radi nekakve vodoopskrbe kućanstva koji trenutno nemaju vodu, zato je odlučeno ovako kako je odlučeno. Dakle, ako dobro shvaćam, druga i treća faza gradit će se onda sa magistralnim. Će imati magistralni cjevovod kako bi se stabilizirao sustav još jednom, a ne kako bi se dovela voda do nekih kućanstva koje nemaju trenutno vodoopskrbu. Najavljene su i iduće faze izgradnje. S obzirom na spremnost projekta, znate da su imovinsko-pravni odnosi dosta komplicirani, da će sljedeća biti treća dionica Branimira od ulice Ivana Ančića do Varaždinske ceste, dok će na kraju biti izvedena poveznica, znači ova druga etapa od Brestovečke do ulice Ivana Ančića. Ona je građevinski najsloženija jer uključuje nadvožnjak iznad potoka Vuger i Kaške ceste te propust iznad planinarskog puta prema Medvednici. Ukupna vrijednost sve tri faze izgradnje Branimirove je oko 20 milijuna eura. FER i FSB udružili su snage i osnovali prvi združeni diplomski studij u Hrvatskoj pod nazivom biomedicinsko inženjerstvo. Ističu važan je to korak prema odgovoru na suvremene izazove u zdravstvenom sustavu, poglavito u kontekstu starenja društva i rastućih troškova liječenja u Europskoj uniji i svijetu. Biomedicinsko inženjerstvo naziv je prvog združenog studija u Lijepoj našoj. Suradnja FER-a i FSB-a urodila je dvogodišnjim diplomskim studijem koji će ove jeseni otvoriti vrata prvim studentima. Upisna kvota će za ovu prvu generaciju biti 30 mjesta,
a ljudi koji imaju takvu kvalifikaciju mogu raditi dakle i u poduzećima koje se bave na primjer razvojem nekih novih uređaja i proizvoda temeljenih za znanju. To može biti i također softverski proizvod, jer danas je velika potreba za analizama mnogobrojnih podataka koji se pojavljuju u medicini. A upravo će u izvođenju programa sudjelovati profesori s medicinskog fakulteta. Upravo u mojoj struci je tehnologija ključna. Bez tehnologije ne bi uopće bilo suvremenog medicinskog oslikavanja, a profil stručnjaka koji će se ovdje obrazovati biti će izuzetno važan i u radiologiji, i u radioterapiji, i u kirurgiji, i u internoj medicini, praktički u svim strukama koje ne mogu danas bez medicinske tehnologije. Ona je u Europi i svijetu već odavno prepoznata kao znanost budućnosti. Nažalost, u Hrvatskoj joj kao takvoj smatra prvi čovjek FER-a i nije dano previše pozornosti. Hrvatska, nažalost, kasni za, ili rekao bih, ima drugačiju praksu. Kod nas je relativno mali broj inženjera uključen u takvim bolničkim radnim mjestima, ali kao što sam rekao, nadamo se da ovo donosi promjenu, da će dakle i ta kvaliteta znanja i koncentracija sad i trud koji ulažemo u to izroditi promjenom. Koju se nadaju postići upravo činjenicom da će se izvoditi na engleskom jeziku i da će tu ekspertizu koju donosi biomehanika, strojarstvo u kombinaciji sa elektrotehnikom, elektronikom, računarstvom na FER-u, da će to biti jedan jedinstveni studij kako ga možda tako, baš takvog profila i nema na području Europske unije. Čime bi njezina najmlađa članica postala predvodnica biomedicinske budućnosti. Zaprešić, Dugo Selo i Velika Gorica, gradovi su u koje odlazimo u idućim minutama. Ostanite s nama i otkrite zašto. Uživanje u nogometnim utakmicama naše reprezentacije uvijek je slađe pred velikim ekranom i uz najdražu ekipu. Zato okupi svoje društvo i pridruži nam se na trgu Ivana Pavla II, gdje zajedno gledamo tekme hrvatske repke na ovogodišnjem euru. Skockaj se i pridruži nam se na fudbalerci u kockicama. Zajedničkim navijanjem do nove medalje naših vatreni, poručuju iz turističke zajednice grada Zaprešića. Veliko otvorenje navijačke zone na Zaprešićkoj šetnici bit će 15. lipnja kada Hrvatska igra protiv reprezentacije Španjolske, a nastupi naših vatrenih pratit će se i 19. i 24. lipnja uz bogat glazbeni i zabavni program te ugostiteljsku uslugu. Građanska inicijativa Dugo Selo za sigurnost djece u prometu nakon tragične prometne nesreće i prosvjeda koji se ubrzo održao 29. svibnja ispred zgrade Gradske uprave grada Dugog Sela najavljuje ovog četvrtka 13. lipnja s početkom u 18 sati u dvorani glazbene škole Dugo Selo javnu raspravu na temu sigurnost djece u prometu. Javnom raspravom nastojat će se potaknuti kod nadležnih institucija hitno poboljšanje prometne sigurnosti djece u Dugom Selu, kao i pješačke infrastrukture. Prema mjesečnom statističkom biltenu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u svibnju je u Velikoj Gorici registrirano nezaposleno bilo 948 osoba. Prethodni mjesec ih je bilo 999. Novo prijavljenih je od toga 110, prethodni mjesec 107, a posao je preko državne burze pronašlo 105, prethodni mjesec 109 osoba. U odnosu na travanj, broj nezaposlenih se smanjio za 5,12%. U usporedbi sa svibnjem prošle godine, nezaposlenih je manje za 7,5%. I dalje velika potražnja za radnicima. U svibnju je na burzi traženo 215, a prethodni mjesec 332 radna mjesta. Što se tiče vremena, još kratko ćemo danas uživati u suncu, a na širem području grada ipak može biti i ponekog pljuska. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, trenutna temperatura oko 20 celzijevih stupnjeva, nešto niža će biti tijekom večernjih i noćnih sati. Pogledajmo još kakva će nam biti srijeda.
U Zagrebu u noći prije podne te ponovno navečer oblačno s povremenom kišom, moguće i grmljavinom. Poslije podne smanjenje na oblaka još ponegdje na širem gradskom području uz mogućnost za pljusak. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, najniža jutarnja temperatura između 13 i 15, najviša dnevna od 18 do 20 celzijevih stupnjeva. U unutrašnjosti zemlje pretežno oblačno s kišom, moguće lokalno izraženim pljuskovima s grmljavinom. Poslije podne ponegdje sunčana razdoblja. Na Jadranu većinom sunčano, ponegdje kiša i lokalni neverini, uglavnom u noći i ujutro te ponovno krajem dana. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverni, na Jadranu jugo i jugozapadnjak, na srednjem dijelu i sjeverozapadnjak, a na sjeveru bura. Najniža jutarnja temperatura od 11 do 16, na Jadranu od 17 do 22 celzijeva stupnja. Najviša dnevna između 17 i 22, na Jadranu od 23 do 28 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike na području Hrvatske neće biti sasvim povoljne. Pojačana na oblaka i oborina, osobito u unutrašnjosti zemlje te u prvom dijelu dana, mnogima će kvariti raspoloženje, a ljudi osjetljivi na vrijeme mogu se žaliti na glavobolju, razdražljivost i umor. Učestalija sunčana razdoblja u Dalmaciji i mogućnost boravka na otvorenom mogu ublažiti nepovoljan utjecaj južine, blagotvorno djelujući na raspoloženje i opće stanje. U noći na četvrtak, uslijed prolaska frontalnog poremećaja preko naših krajeva, moguće su poteškoće sa snom. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večer je možete pogledati u 21 sati i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.